A sada idemo uživo do Zagreba. U našom studiju je Vesna Teršilić iz Centra za suočavanje sa prošlošću Dokumenta. Kako komentarišete presudu u dvojici hrvatskih generala Gotovina i Markač? Pa, svjesna sam velikog razočarenja žrtava, jer je stvarno teška činjenica da u Hrvatskoj nema niti jedne pravomoćne presude za ratne zločine nad civilima u tijeku i nakon vojne operacije Oluja. A znamo da su ubijene stotine civila, da su spaljena sela, da je prognano oko 200.000 ljudi. Isto tako znamo da je prema podacima Visokog komesarijata za izbjeglice ipak u Hrvatsku nakon rata došlo oko 130.000 povratnika, s time da je od toga samo 48% stvarno stalno tu, a ostali dolaze samo povremeno. Dakle, posljedice su vrlo teške i ne samo da nema kaznenih presuda, nego su ljudi tražeći pravdu i tužili Republiku Hrvatsku, pa su u većini slučajeva izgubili te postupke i sada ih se tereti za parnične troškove, ne samo da nije priznata njihova patnja, nego ih se još dodatno kažnjava ukoliko su pokazali inicijativu, pa moraju plaćati parnične troškove. I to je jedna iznimno teška situacija i ja stvarno gledam prije svega danas na to kako se osjećaju obitelji žrtava. Na koji način ovo sve može da utiče na proces pomirenja u regionu? Da li možemo očekivati neko usporavanje tog procesa? Bojim se da bi moglo značiti korak u tom smjeru, no ključno je sada kako će postupiti državno odvjetništvo, kako će postupiti pravosuđe u Hrvatskoj. Oprostite, gospođo Teršilić, za trenutak da idemo uživo slikom do Pantočaka, gde predsjednik Hrvatske Josipović trebalo da primi generale koji su danas oslobođeni. Došlo je ono što smo i očekivali, u što smo vjerovali, u što sam ja stalno vjerovao, da će sud, da će suci donijeti pravednu i pravilnu odluku. I donijeli su je danas. Zato Domovinski rat je završio 95. s Olujom. Ali danas je pravna Oluja i pobjeda, 100%-na pobjeda. Naš Domovinski rat je čist, naš Domovinski rat pripada povijesti, našoj povijesti. On je temelj na kojem gradimo i ono što će biti naša budućnost. Sigurno ona pripada nama, ona ovisi o nama, mi smo s vama i imate našu potporu. Sretan sam što vidim danas ove sve ljude ovdje. Mnogi su ostarili, vidim sjede kose i tako dalje. Ali sretan sam što ih vidim. To su moji suborci, moji prijatelji. Evo, ponovno smo zajedno i imat ćemo prilike da se družimo. Hvala vam još jednom. Generale Markač, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, zahvalan sam što imam čast danas biti u vašem društvu i u društvu mnogih svojih kolega kojima sam 90. godine započeo Domovinski rat. Na početku rata bio sam policajac, malo sam znao o ratu. Kako je odmicalo vrijeme, mi smo stvarali vojsku i na kraju stvorili jednu elitnu vojsku. Ja sam bio na to neizmjerno ponosan. Ponosan na sve one koji su danas ovdje u ovim redovima, a koji su pomagali i zajedno sa mnom počinjali od nule. Međutim, moj ponos je bio srušen optužnicom da sam praktički član zločinačkog poduhvata. To me jako pogodilo i mislio sam da ću naprosto umjeti ako se takva presuda donese. Zalaganja generala Gotovine i Markača na prijemu kod predsjednika Josipovića. Gospođo Teršilić, da se vratimo na pitanje koje smo pokrenuli. Kako će cela ova situacija uticati na procese pomirenja u regionu? Pa, bilo bi jako važno da u hrvatskom društvu naučimo živjeti sa dva lica Oluje i onim u kom su oslobođena okupirana područja.
jer su 1991. iz tih područja prognani Hrvati i Hrvatice, a je onim drugim licem progona, ubijanja civila, jer one funkcioniraju jedno pored drugog. I tu nam je neophodna pomoć pravosudnih institucija, a do sad pravosuđe u Hrvatskoj nije imalo snage ni za jednu pravomoćnu presudu za ratni zločin. I vidim pred nama godine u kojima ćemo se baviti pretvaranjem ove pojednostavljene interpretacije rata u jednu višeslojnu u kojem će se u Hrvatskoj imati više razumijevanja za žrtve, za sve žrtve rata, u kojem se žrtve više neće dijeliti po nacionalnosti, nego će se prihvatiti da sve žrtve imaju pravo na istinu, na priznanje patnje i na obeštećenje i sjećanje. I sam Ante Gotovina govorio je o tome da su počinjeni zločini. Vi ste to istraživali. O kakvom se obimu zločina radi? Radi se o više stotina ubijenih civila. Naši istraživači još nisu detaljno istražili to područje. U velikom dijelu oslanjamo se na podatke Hrvatskog helsinškog odbora i drugih organizacija za ljudska prava, mada smo kao aktivisti za ljudska prava u tim mjesecima osobno išli na sva područja i obilazili ljude. Ali to nam detaljno istraživanje predstoji, zato bi rekla da je riječ o više stotina civila. Hrvatski helsinški odbor je dokumentirao podatke o više od 600 civila koji su ubijeni. I to je stvarno zločin koji iziskuje procesuiranje. Svi ratni zločini trebaju biti procesuirani, pa i taj. I tu je vrlo važna regionalna suradnja. I ne bi smjela zapinjati poslije ove presude Haškog suda. I mislim da je to odgovornost pravosudnih institucija i da trebaju da pače intenzivirati suradnju jer nam je potrebnija više nego ikada. Evo, vaša organizacija, kao i vi malo čas upozorila je danas da se ne sme dopustiti da zločine počinjeni tokom Oluje i nakon nje ostanu tragedija bez epiloga. Apsolutno su zločini u Oluji i poslije Oluje oni koji iziskuju sudski epilog. I to očekujemo od institucija Republike Hrvatske. Gospođo Teršelić, puno vam hvala na izdvojenom vremenu. Bila je to uživo iz Zagreba, Vesna Teršelić iz Dokumente. Hvala vam lijepo.